Dobrodošli na kanal Vijesti.tv. U današnjim novostima. Predsjednik Turske Erdogan dolazi na svadbu kćeri Bakira Izetbegovića. Prema medijskim saznanjima, Erdogan dolazi u višednevnu posjetu našoj zemlji sa suprugom Emine na poziv lidera stranke Demokratske akcije Bakira Izetbegovića i njegove supruge Sebije. Kao što je ranije navedeno, kćerka Bakira i Sebije Izetbegović, Jasmina Izetbegović, udaje se za Jasmina Humačkića, biznismena porijeklom iz Stoca koji živi u Njemačkoj. Iako to nije potvrđeno, ali ni demantirano, iz ambasade Turske u Bosni i Hercegovini. Sasvim izvjesno da će predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan posjetiti Bosnu i Hercegovinu tokom ovog mjeseca. U posjetu BiH Erdogan će stići 23. kolovoza i zadržat će se nekoliko dana. Prema medijskim saznanjima, Erdogan dolazi u višednevnu posjetu našoj zemlji sa suprugom Emine na poziv lidera stranke Demokratske akcije Bakira Izetbegovića i njegove supruge Sebije da prisustvuje na svadbi njihove kćerke Jasmine. Svadba je zakazana za 27. i 28. kolovoza ove godine u bašti sarajevskog hotela Europa. Detalji svadbe koje dogovaraju porodice Izetbegović i Humačkić ne iznose se u javnost. Poznato je tek da se očekuje nekoliko stotina zvanica, među kojima će biti veliki broj uglednih ljudi iz svijeta politike, kulture, javnog života Bosne i Hercegovine i inostranstva. Podsjetimo, prije 5 godina bračni par Izetbegović bio je gost na spektakularnoj svadbi u Istanbulu povodom udaje Sumeje Erdogan, mlađe kćerke predsjednika Turske, za biznismena Selčaka Barjaktara. Među 6000 zvanica, pored Izetbegovića, iz regiona je u ovoj svečanosti prisustvovao i premijer Albanije Edi Rama, piše Slobodna Bosna. Bisera Turković naložila poduzimanje mjera za pomoć BiH državljanima u Afganistanu. Ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković naložila je danas ambasadi BiH u Pakistanu te nadležnom sektoru MVP Bosne i Hercegovine da poduzmu mjere za pomoć državljanima BiH koji se eventualno još uvijek nalaze u Afganistanu. Prema posljednjim informacijama, situacija u Afganistanu se pogoršava iz dana u dan, te je potrebno hitno djelovati. Naložila sam danas ambasadi BiH u Pakistanu te nadležnom sektoru Ministarstva vanjskih poslova da poduzmu mjere za pomoć državljanima BiH koji se eventualno još uvijek nalaze u Afganistanu. Prema posljednjim informacijama, situacija u Afganistanu se pogoršava iz dana u dan, te je potrebno hitno djelovati. Potrebno je prikupiti informacije o tome da li ima i koliko je BiH građana trenutno na teritoriju Afganistana, pod kakvim su uvjetima, te da li su spremni za evakuaciju. Pozivamo sve one koji su u takvoj situaciji ili imaju informacije koje su od pomoći da se jave ambasadi BiH u Pakistanu ili Ministarstvu vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Uz to uspostavit ćemo kontakte sa državama saveznicama kako bi ostvarili saradnju u rješavanju situacije te eventualnim evakuacijama. Svi mogu kontaktirati ambasadu BiH u Pakistanu na sljedeće brojeve telefona. Situacija je teška i očekuje se dodatno usložnjavanje, te je potrebno da Ministarstvo vanjskih poslova uključi sve potrebne i moguće kapacitete kako niko od BiH građana ne bi bio na koji način ugrožen. Biće otvorena 24-satna telefonska linija. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine je ranije donijelo odluku o povlačenju pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine iz misije u Afganistanu gdje su djelovali u okviru ISAF-a. Talibanska oružana grupa zauzela je provincijske prijestolnice Kalat versus Ko, Kalata, Naj, Ajlakšar, Ga u roku od nekoliko sati nakon zauzimanja gradova Herat i Kandahar. Do sada ima kontrolu nad 18 provincijskih prijestolnica širom Afganistana i ulaze u predgrađe glavnog grada Kabula. Predsjednik vlade Republike Srpske kaže da je u tom entitetu vakcinisano 30% građana, očekivao je 70%. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković izjavio je kako nije zadovoljan brojem vakcinisanih građana u Republici Srpskoj, te je pozvao ljude da se vakcinišu. Kako je rekao, vakcinisano je oko 30, a očekivao je da će taj procenat biti oko 70. Višković je istakao da u Republici Srpskoj još nije alarmantna epidemiološka situacija, ali se povećava broj zaraženih. On je za Politiku izjavio da je u ovom BiH entitetu vakcinisano oko 30% građana, uz neki procenat više, ako se dodaju oni vakcinisani u Srbiji, što je premalo. Nisam zadovoljan, jer sam očekivao da ćemo u Srbiji i Republici Srpskoj imati oko 70% vakcinisanih građana. Molim ljude da ne nasjedaju na priče sa kojekakvih portala, poslušajte struku i vakcinišite se dok je povoljna epidemiološka situacija, iako moram da prihvatim stav ako to neko ne želi, rekao je Višković. U pozivu građanima da se vakcinišu, Višković je istakao mogućnost da to učine besplatno i dobrovoljno, te napomenuo da osim vakcinacije nema drugog načina za povratak u stanje prije korone. Imamo dovoljno vakcina. Neobjašnjivo je da i dalje postoji veliki broj ljudi koji izbjegava vakcine. Treba da se vakcinišu zbog sebe i svoje porodice, naveo je Višković. On je dodao da istraživanja u svijetu pokazuju, a to tvrdi i struka, da je više od 95% novozaraženih nevakcinisano, što se poklapa i sa stanjem u Republici Srpskoj.
Novi požari i u Širokom Brijegu u pomoć dolaze kanaderi iz Hrvatske. Kanaderi iz Republike Hrvatske pomoći će u gašenju požara na području Širokog Brijega. 2 kanadera Hrvatskog ratnog zrakoplovstva pomoći će u gašenju požara na lokalitetima Rujan, Budim, Kočerin iznad Crkve i Crnačke Ladine. Tijekom subote 14. kolovoza požare na navedenim lokalitetima te u Gornjim Mamićima gasili su vatrogasci iz Širokog Brijega, Gruda i Posušja, pripadnici DVD-ova, Kočerin i Gorica te brojni mještani i lovci koji su još uvijek na požarištima. U subotu poslijepodne zahtjev za pomoć Hrvatskog poslanja preko službe civilne zaštite grada Širokog Brijega i uprave civilne zaštite Županije Zapadno-Hercegovačke te Federalne uprave civilne zaštite i Ministarstva sigurnosti BiH, koja isto večer odobrila angažman svojih kanadera. U subotu ujutro poslan je zahtjev za angažiranje helikoptera Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, ali još uvijek nije došao odgovor. Podsjećamo da je predsjedništvo BiH 3. kolovoza odbilo zahtjev Širokog Brijega za angažmanom helikoptera za gašenje požara. Savez udruženja penzionera Federacije BiH zahtijeva povećanje penzija za više od 5%. Savez udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine traži vanredno povećanje penzija za više od 5% u Federaciji Bosne i Hercegovine, rekao je za Faktor Ređo Mehić, predsjednik Saveza, naznačivši da se u suprotnom može očekivati eskalacija situacije sa penzionerskom populacijom. Kako kaže, očekuju izjašnjenje federalne vlade u narednim danima, u suprotnom šalju urgenciju za rokovima. Navodi da su životne namirnice sve skuplje. Podsjetit ću na naše ranije zahtjeve prema vladi Federacije BiH, koji i dalje stoji, a koji su od 25. juna. Prvo je vanredno povećanje penzija, neusklađivanje. Nisu htjeli ni da ga pogledaju. Drugo je jednokratna novčana pomoć, pošto su vidjeli da to rade komšije, svi. Da je onio vrag šalu, to su prihvatili. Treće je esencijalna lista, da se stavi na tu listu lijekovi bez kojih ljudi ne mogu da žive. To su naši osnovni zahtjevi i samo je ispunjen drugi, i to je isplaćeno. Mi ostale zahtjeve nismo zamrznuli, oni su ostali, sad su ponovo poslani i aktualizirani. Prema podacima Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine imamo vrlo pozitivne trendove u ekonomiji, posebno oblast prihoda od doprinosa, tako da mi imamo osnova da tražimo povećanje penzija, govori Mehić. Ja sam ranije poslao pismo sa zahtjevima premijeru Federacije Bosne i Hercegovine, do premijerima, na znanje direktoru zavoda PIO Federacije BiH i na znanje svim predsjednicima klubova u oba parlamenta Federacije BiH i predsjednicima zastupnog i Doma naroda Federacije BiH. I sve ih zamolio da krajnije ozbiljno shvati situaciju, jer prijeti opasnost da eskalira stanje sa penzionerima. Životne namirnice svaki dan skupljaju, to je nevjerovatno, smrtnost je velika. Udruženje samo sebe financira od članarine i nije dostatna članarina da podmiri ovo što mi isplaćujemo za posmrtnine. Ne možemo pomoći nikome, nema teorije. Prema tome, samo nas može spasiti vanredno povećanje penzija i to radikalno, više od 5%, naglašava Mehić. Dodaje kako su ponovo poslali pismo sa zahtjevima predstavnicima vlasti i to 15. jula. U Federaciji BiH je trenutno 425.962 penzionera, od kojih 60% onih sa najnižim penzijama, koje su 382 marke. Zagarantovane iznose je 478 km, a najviše su 2174 konvertibilne marke. Na graničnom prijelazu u Hrvatskoj kaže 3000 eura zbog nošenja mesa. Kazna je iznosila 21.000 kunu, što je otprilike 3000 eura, ali umanjena jer je plaćena na licu mjesta. Jedan naš pratioc je 12. kolovoza 2021. godine krenuo iz Bosne i Hercegovine na posao u EU, pa je sebi i prijateljima ponio malo domaćih proizvoda, da ih prati kulinarski miris rodnog kraja. I dolaskom na granični prijelaz Stara Gradiška, policijski službenici u suradnji sa djelatnicima carine na uvozu u Republiku Hrvatsku su prilikom kontrole njegovog osobnog automobila pronašli 7 kg suhog mesa, 7 kg ćevapa i 12 kg salame, piše gpmaljevac.net. Pronađeno meso i salama su oduzeti, a radnici carine su mu naplatili novčanu kaznu u visini od 14.000 kuna, što je otprilike 1900 eura. Inače, kazna je iznosila 21.000 kuna, ali je umanjena jer je plaćena na licu mjesta. Kako piše GP Maljevac, pratilac je imao dobru namjeru počastiti svoje društvo, ali nije bio upoznat sa zabranom nošenja mesnih proizvoda preko granica Europske unije, pa ga je ova škola skupo koštala. Zato upozorenje i oprez svima, nemojte voziti suhomesnate proizvode, ostalu hranu, više od 2 kutije cigareta itd. preko vanjske EU granice. U Sarajevo danas stiže Bono Vox. U Sarajevu u okviru Sarajevo Film Festivala danas stiže Bono Vox, saopćeno iz press ofisa Sarajevo Film Festivala. Restaurirana verzija filma Hotel od $1.000.000 Wima Wendersa premijerno će biti prikazana danas u 15 sati u Narodnom pozorištu Sarajevo. Tom prilikom u 14 sati i 30 minuta biti će upriličen specijalni crveni tepih na koji uz Wima Wendersa, dobitnika počasnog srca Sarajeva, 27. Sarajevo Film Festivala, dolazi i Bono Vox. Podsjetimo, direktor Sarajevo Film
festivala Mirsad Purivatra. Gostovao je danas na N1 te je ponovno odgovorio na pitanje koje su mu i ranije postavljali o tome da li dolazi slavni pjevač grupe U2 Bono Vox u Sarajevo ove godine. Za kraj je rekao, što se tiče Bona imamo još 6 dana pa ćemo vidjeti. Hvala vam na pozornost. Ako želite nastaviti pratiti vijesti iz čitavog regiona, posjetite web stranicu vijesti.tv i pretplatite se na naš YouTube kanal. Srdačan pozdrav!